Sam projekat izrade i promocije turizma, odnosno izrade i propagandnog materijala u nekom planu i programu bio još prošle godine, odnosno krajem 2014. godine i namjerno je tempiran da se realizira na proljeće februar-mart mjesec, da propagandni materijali budu spremni za ljetnu turističku sezonu na općini Travnik, naravno i u gradu Travniku i na planini Vlašić. Radi se o tri materijala, dva su vezana za grad Travnik, a jedan je materijal vezan za planinu Vlašić. Imali smo podršku sponzora, naravno turističke zajednice općine Travnik, i već su ti propagandni materijali distribuirani po infocentrima, što u Travnik, što na Vlašću i drugim infocentrima u Bosni i Hercegovini. Uglavnom, projekat je promocija grada Travnika, odnosno općine Travnik, u cilju povećanja broja dolazaka, u cilju povećanja turističke potrošnje, jer nam je taj ekonomski efekat turizma koji ima, a to je potrošnja, vrlo bitan za razvoj općine Travnika. Vlašć Planina života je nosilac projekta, od početka do kraja. Promociju zajedno radimo sa turističkom zajednicom Srednjobosanskog kantona, a podršku u samom projektu koji su turističko-ugostiteljski i hotelski objekti sa općine Travnik, turistička zajednica i općina Travnik. Tiraž je rađen preko 20.000 komada, sva tri materijala, i nadamo se da će pospješiti ponudu grada Travnika. Ako uzmemo presek, je možda u 5 godina sve veći broj posjetilaca i turista i u gradu Travniku i u drugim područjima općine Travnik, ne samo Travnika i Vlašća, napretka ima, a naravno treba još dosta stvari uraditi. Znači, u sklopu dana općine imamo jedan mali izuzetak. Naime, mi smo radili u sklopu naše ukupne marketing strategije promociju i snimanje svih naših zimskih centara. Znači, radi se o 7 zimskih centara na području kantona Srednja Bosna. Danas ćemo imati tu promociju i prezentaciju turističkog filma Zimske turističke ponude sa Vlašića. Naime, sa ovim završnim činom mi smo napokon zaokružili tu ukupnu promociju turističkih resursa, tu ukupnu promociju zimske turističke ponude koja se radi, znači imamo prospektni materijal, imamo našu novu web stranicu, evo danas imamo i promociju video materijala. Tako da možemo na tržište, slobodno mogu reći, izići spremni i za sljedeću godinu, a evo već i u ovoj ljetnoj turističkoj sezoni.